Pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o posljednjoj vrsti četvorouglova koje ćemo obrađivati u okviru ove oblasti. U pitanju je deltoid. Šta je deltoid, odnosno kakav je to četvorougao? Deltoid je četvorougao koji ima dva para jednakih susjednih stranica. Recimo ovdje na slici mi vidimo da ovaj naš deltoid ima stranicu AB iste dužine kao i njegova susedna stanica AD. Dakle, te dve susedne stanice su jednake AB jednako AD, a također i ove druge dve stranice BC i CD koje su susedne, one su također jednake, dakle, on ima dva para jednakih susednih stranica. Kod deltoida također razlikujemo i vrste njegovih temena recimo ovo teme A i ovo teme C u našem slučaju na ovoj slici su temena koja smo mi dobili u preseku jednakih stranica ovo teme A se dobilo u preseku stranice AB i AD a ovo teme C se dobilo u preseku stranica BC i CD koje su jednake a druga vrsta temena su ona temena koja se dobijaju u preseku različitih stranica kao što su ovdje ovo teme B i teme D. Sada ćemo reći nekoliko rečenica o svojstvima deltoida, a kasnije ćemo preći i na zadatke. Što se tiče svojstava deltoida, s obzirom da je on četvorougao, zbir njegovih unutrašnjih a i poljašnjih uglova je jednak 360. Dakle, ako ovdje imamo uglove alfa, beta, gamma, delta, njihov zbir će biti jednak 360 stepeni, Uostalom to važi za svaki četvorougao, Što se uglova dalje tiče, ako vidimo ove uglove koji su kod temena B i D, odnosno to su ona temena koja spajaju stranice koje nisu jednake dužine, ta dva ugla su jednaka. Dakle u ovom slučaju uglovi beta i delta su jednaki, to su uglovi u preseku nejednakih stranica ovog deltoida. Sljedeće jako bitno svojstvo je da se dijagonale seku pod pravim uglom. Dakle, kad povežemo nesusedna temena dijagonalama i kada presečemo te dijagonale dobit će se pravu ugao. Također jako je bitno da je deltoid dosno simetrična figura, osa simetrije je prava koja povezuje ova temena koja smo dobili u preseku jednakih stranica u ovom slučaju su to temena A i C. Dakle, ako je ovaj C ugao ovdje bio alfa, ako je ovo parče recimo ovdje alfa pola, s obzirom da je on osno simetrična figura i gore će biti alfa pola, ako je ovdje bilo beta, osom simetri imamo da će i ovdje biti beta, i ako je ovdje recimo bilo gama pola, onda će i ovdje biti gama pola. Također, u deltoid možemo da upišemo kružnicu, Centar upisane kružnice se dobije u preseku simetrala uglova. Dakle, uzmemo uglove i podelimo te uglove na dva dela, dobit ćemo simetrale. U preseku tih simetrala naći će se centar upisane kružnice. Ajmo sada da krenemo da radimo zadatke. Prvi zadatak koji imamo za danas je da je potrebno da izračunamo uglove ovog deltoida datog na slici. Mi znamo da je zbir uglova u četvoroglu 360 stepeni, ali ne možemo sad direktno da iskoristimo tu činjenicu zato što imamo dva nepoznata ugla. Kada bismo imali jedan nepoznat mogli bismo to da primenjamo, međutim primenjujemo osobinu deltoida da su u ovom slučaju ugao kod temena B i ugao kod temena D jednaki zato što su to uglovi kod temena koja smo dobili spajanjem različitih stranica deltoida. Dakle, ako je ovaj ugao beta bio jednak 94 stepeni, također će i delta biti jednako 94 stepeni. I sad imamo tri poznata ugla, možemo da dobijemo ugao gama. Mi znamo da je zbir uglova u četvorouglu uglu jednak 360 stepeni, odnosno, alfa nam je 120, beta nam je 94, gama nam je nepoznato i delta nam je 94, to je ukupno 360 stepeni. Dakle, gamu ćemo dobiti tako što 360 stepeni oduzmemo sve ove uglove. Gama će biti jednako 360 minus 120 plus 94 plus 94 je 188, gama će biti jednako 360 minus 120 plus 188 je 308 stepeni, dakle gama će biti jednako 360 stepeni minus 308 stepeni, a to je 52 stepena, dakle imamo da je gama naš nepoznat ugao bio jednak 52 stepena. Sljedeći zadatak je jako sličan onom prethodnom, opet je potrebno da izračunamo uglove deltoida, dva ugla su nam nepoznata, a neki mali uglovi su poznati. Ako bacimo pogled na svojstvo da je deltoid osno simetrična figura, ako je ovdje ugao od 30 stepeni, onda primjenom ose simetrije također i ovdje ugao od 30 stepeni, pošto ova prava AC je osa simetrije našeg deltoida, također i ovdje ako je bilo 50 stepeni i ovdje će biti 50 stepeni, a i premenom osne simetrije mi znamo da su beta i delta jednaki uglovi. Dakle, kakvu situaciju imamo? Imamo da je ovo naša alfa ovdje jednako 30 plus 30 stepeni, odnosno ukupno 60 stepeni, a također i ovaj ugao gama je 50 stepeni plus 50 odnosno ukupno 100 stepeni. Ova dva ugla su jednaka, mi znamo da je zbir uglova u četvorouglu jednak 360 stepeni, alfa nam je 60, beta nam je nepoznat, gama nam je 100, delta nam je isto što i beta, to je 360 stepeni. Ovde imamo ovaj ugo 60 i ovaj od 100, možemo da ih saberemo, 60 plus 100 je 160, plus beta plus beta je 2 beta, to treba da bude jednako 360 stepeni, odnosno 2 beta će biti jednako 360 stepeni minus 160, pošto ovdje u ovoj jednačini nam je bio nepoznat drugi sabirak, njega dobijamo tako što od zbira oduzmemo poznati sabirak, dakle 2 beta će biti jednako 360 minus 160 je 200, Potrebno je još samo da dobijemo koliko je beta, beta će biti jednako 200 podeljeno sa 2, pošto imamo nepoznati činilac, njega dobijemo tako što proizvod podelimo poznatim činilcem, dakle beta je 200 podeljeno sa 100, odnosno 100 stepeni, a samim tim nam je i delta jednako 100 stepeni. I ovim smo dobili sve ove naše uglove u deltoidu, to je to što se tiče ove lekcije, vidimo se u narednoj lekciji, pozdravi sve najbolje.